Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas ću ispuniti želju svima vama koji volite kolačiće sa čokoladom. Danas ću praviti sa bijelom čokoladom, možda malkice i sa tamnom. Nadam se da ćete ostati sa mnom do kraja ovoga videa. Ja ću sad umjestiti tijesto za ove kolačiće. Treba će mi 400 do 450 grama brašna. Ja sam za početak stavila 400 grama, 100 grama šećera u prahu, jedna vanila šećer, dva žumanjka i 250 grama putra ili margarina. To ću sve umiješati. I evo, umjesila sam fino tijesto. Sad ću, a možda za trećinu, malo više od jedne trećine, uzeti ovoga tijesta, vratit ću nazad u mikser i dodat ću kašiku kakao samo da promijeni boju. Najprije ću razvijati ovo svijetlo tijesto. Nemojte pretanko, neke srednje debljine. Sad uzmite ovaj kalupčić, pa ću sad vaditi. Tijesto je mnogo slično vanilicama. Sad ću razviti jedan dio ovoga tamnog tijesta, jednake debljine. Ne mora ovo biti četvrtasti kalupčić, može biti i okrugli ili koji god već imate. Trebate isti broj i tamni i svijetli. Sad kad sam izvadila jednak broj tamnih i svijetlih, sad ću uzeti jedan manji kalupčić, pa ću iz ovih tamnih ovako izvaditi sredinu. Možda je ovaj malo velik. Možda. I sad izvadite sredinu. Ovo je ovaj nastavak za ukrašavanje. Nema veze s čime, samo da vam je nešto prigodno. Rernu uključite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo ću peći na jedno 8 minuta. 8 do 10 najviše. Moji kolačići su pečeni i ohlađeni i sad ću ih filovati. Ovdje imam 125 grama bijele čokolade i kaščicu ulja, pa ću to sve zajedno istopiti. Čokoladu sam istopila i sad ću filovati. Uzmem ovaj jedan svijetli, pa namažem sa bijelom čokoladom i stavim ovaj jedan tamni odozgo. Ovako. E sad u ovo udubljenje dodajte još malo bijele čokolade. Ovako. I tako ću sve redom. Metnemo samo da se može zalijepiti. Ili mogu najprije nafilovati sve kekse, pa onda stavljati. Bijela čokolada se brzo steže, tako da morat ćete možda malo prigrijavati. Evo, sad sam ove sve nafilovala. Ja sam ovdje otopila i mliječne čokolade, čisto da bude malo kontrasta. Ću sad najprije uzeti ove tamne kekse pa ispojiti sa ovim bijelim. Naravno, napunit ću i ova udubljenja samo dok sve nafilim. Sad ću i ova udubljenja napuniti sa mliječnom čokoladom.
I evo, dragi moji, ovo su moji čokoladni keksići sa bijelom čokoladom i mliječnom čokoladom. Zaista predivni, u ovom slučaju mogla bi reći od jedne smjese dvije vrste kolača, pošto su zaista drugačiji. Evo, ja ću uzeti jedan keksić pa ću vam pokazati, baš su prhki. Ja vjerujem da će se ovi keksići naći na vašim stolovima za vaše svečanosti. Hvala vam što ste bili sa mnom, a do sljedećeg druženja želim vam svako dobro.